Rekli smo Rea, kažu Eduardo Rei se nudi 20.000 eura mjesečno, a onog igrača se iz Slovenije nije mogao platiti 15. Je se može uopće to uspoređivati ili ima tu logike? Pa ne znam koliko se nudi. Znači, nama na nadzorni odbor će doći ponuda koju trebamo potvrditi ili ne potvrditi, tako da ne bih ulazio, ali bih riješio ovu famu oko igrača. Znači, ajmo krenuti, znači, s natpisima novinara: bijeli brod opasno tone, čeka se Cico, Hajduko vrh, minirao mu je ambicije, viziju, definitivni razlaz Hajduka, Igora Tudora, logičan završetak stručno i strateški nekompatibilnog odnosa. Nadzorni odbor od nadzornog odbora tražio zeleno za uigravanje mladih igrača, ali nije dobio. U cijelom klubu je bitno samo što će reći navijač. Brbić i Vučević ne mogu voditi klub, naš Hajduk još manje, a da ne spominjemo Branku Ramljak, da se spominje da je Alisa u zemlji čuda i ne znam kakve stvari. Dobro. Zanimljiv naslov, dobro. Demokracija dopušta, znači, da može napisati bilo tko i spremni smo za kritiku i u demokratskom društvu živimo, ali dajte da i mi objasnimo našu situaciju. Dobro. Vratimo se na početak. Hajduk uništen 20 godina. Torcida odlučila, odnosno prijatelji Hajduka, Torcida, nebitno, naš Hajduk, dobili su legitimno pravo da biraju nadzorni odbor. Mi, članovi nadzornog odbora, dvije osobe s doktoratom, odvjetnik, inženjer, ja sam predsjednik uprave kompanije koja u Hrvatskoj posluje danas odlično. Evo, ne da se hvalim, ali čak dobio sam i nagradu kao najbolji menadžer u 15 zemalja centralne i istočne Europe. Mi smo došli s ljubavlju. Znači, došli smo nešto promijeniti. Jer da se u ovoj državi koja je spaljena, kao i klubovi, javljaju ljudi koji žele nešto promijeniti, u ovoj zemlji bi bilo nešto bolje. Jel? I prihvaćamo da je kritika. Ne primamo nikakav novac, imamo samo trošak i mi smo odlučili da Marin Brbić će biti predsjednik Hajduka. Bio je javni natječaj nakon Maleša, mogao se javiti ko je htio. Mi smo odlučili da je gospodin Brbić najbolje rješenje. Znači, bilo je kandidata koji jednostavno po našoj odluci nisu bili bolji od gospodina Brbića. Da se vratim na našeg Hajduka, na Torcidu. Torcida odlučila, vidjela je što se događa, koliko se uništava klub, odlučila uzeti u svoje ruke. To je narod. Torcida, ako maknemo huligane, mi smo se javno ogradili od huliganstva i mi želimo Torcidu, onu Torcidu koja danas je organizirana, gdje imate normalne, da, ona je zdravi dio Torcide. I ako moram birati između ljudi koji su uništili klub i ovog svega što se događa, ja biram Torcidu koji su moji rođaci, moji prijatelji od članova nadzornog odbora i koji žele dobro ovom klubu. Da li je taj model koji sad ide dobar, da li treba biti privatni vlasnik? Mi o tome možemo razmišljati. Hajduk ide u pozitivnom trendu, evo kratko ću reći. 2010. godina Evropska liga, operativni gubitak 50 milijuna kuna. 2014. operativni rezultat u plusu 3 milijuna kuna. Da ne zamaram gledateljstvo sa ekonomskim pokazanjem, samo ću reći, mi ne možemo utjecati na ono što je izvanredni prihod ili rashod ili amortizacija, tako da onda na kraju dolazimo do gubitka, ali doći ćemo, svak može od dioničara doći na skupštinu dioničara i pitati, odnosno mi smo jedino i obvezni skupštini i dioničarima rezultate objasniti. Jeli? Znači, dolazimo u ovom trenutku, marketing, zašto se ne pričaju pozitivne stvari? Hajduk uopće ne tone, Hajduk ide u pozitivnom smjeru. Mi smo se, kad smo došli, bili smo kao, ne znam, sve te krave koje su došle u Hajduk nešto promijeniti. Nakon 3 godine, kad ide trend naprijed, onda se čeka, znači, ne možete vi to preko noći, 100 milijuna kuna minusa, kako je da vi preko noći nešto napravite? To je nemoguća misija, jel? I sad se vraćamo na ovo. Neće se pričati pozitivne stvari. Marketing. U ovom trenutku Hajduk ima 500 artikli koji se vrti marketinga na tržištu. Imate gospodina u marketingu, Aljoša Bašić, koji 3 mjeseca nije dobio plaću. Koji izuzetno radi svoj posao. Jeli? Ajmo govoriti o tim ljudima koji su spremni nešto napraviti i za klub, a i za ovu državu. Ovo gdje je dobio plaću, je to treba biti pohvalno ili... Pa ne pohvalno, loše je li situacija, da. Ali trebate naći ljude s entuzijazmom koji su spremni raditi. S tim da kad je Marin došao, mislim da, ili kad smo mi došli, da su plaće bile i po 5-6 mjeseci. Jeli? Teško je to. Još bi se vratio samo na jedan detalj. Da li je jer to imamo glatelje već. Da li je to privatizacija? Dobar. Apsolutno možemo razgovarati o tome. Zašto mi u Hrvatskoj mislimo da će stranac biti bolji? Zašto? Zašto ne bismo mi doveli klub u pozitivno poslovanje? Zašto grad Split ne bi profitirao od kluba? Dobro, Vjeko.